أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين Zahvala i hvala pripadaju jedino uzvišenom Allahu Đelešanuhu, gospodaru svih svjetova. Salavat i selam donosimo na poslanika Muhammeda sallallahu alaihi ve sellem, na njegovu časnu porodicu, ashabe i na sve sljedbenike do sudnjega dana. Poštovana braćo, cijenjene sestre, dragi gledaoci, assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuhu. Danas ćemo govoriti o udjeljivanju mjesecu Ramazanu, to jest o sadaki, te navesti dva primjera udjeljivanja prvih generacija muslimana. Udjeljivanje u mjesecu Ramazanu ima svoju posebnost, jer za udjeljeni imetak predstoji velika nagrada kod uzvišenog Allaha Đelešanuhu. Allahu poslanik Muhammed sallallahu alaihi ve sellem bio je najdarežljiviji čovjek, a posebno je bio darežljiv u Mubarek mjesecu Ramazanu i bio je brži u činjenju dobra od poslanog vjetra. U jednom hadisu naš poslanik Muhammed sallallahu alaihi ve sellem je rekao: najbolja sadaka je sadaka u mjesecu Ramazanu. Hasan el-Basri rahimehullah veli: nisam vidio nesretnijeg u svome imetku škrca. Cijeli život na dunjaluku posvjeti njegovom sakupljanju i na ahiretu polaže račun za to što ga nije udjeljivao. Na dunjaluku mu sigurnost i metka od eventualnog nestanka predstavlja trajnu brigu, zabrinutost i zaokupiranost. Na ahiretu mu od grijeha nema spasa. Na dunjaluku živi život siromaha, a na ahiretu polaže račun bogataša. Draga braćo, cijenjene sestre, poštovani gledaoci, sada ću navesti dva primjera udjeljivanja prvih generacija muslimana. Naime, u vrijeme Omera radijallahu anh, svijet je zadesila sušna godina i financijski teško stanje, a jedna karavana iz Šama, koja se sastojala od 1000 deva natovarenih raznom hranom i odjevnim predmetima, zaustavila se u Medini, kod Osmana radijallahu anh. Trgovci su se utrkivali ko će prije doći do karavane i tražili su od Osmana radijallahu anh da im proda robu. On ih upita: koliko mi zarade nudite? Oni odgovoriše: 5%. Osman reče: našao sam onoga ko će mi dati više. Trgovci mu rekoše: ne znamo nikoga od trgovaca među nama ko će ti dati veći procenat. Tada im Osman reče: našao sam ko će mi dati za svaki dirhem 700 dirhema pa i više. Našao sam uzvišenog Allaha Đelešanuhu koji u Kur'ani Kerimu kaže: oni koji imanja svoja troše na Allahovom putu liče na onoga koji posije zrno iz kojeg nikne 7 klasova i u svakom klasu po 100 zrna, a Allah će onome kome hoće dati i više. Allah je neizmjerno dobar i sve zna. Sura Bekara, 261. ajet. Možete li vi, o trgovci, ponuditi više od toga? O trgovci, uzimam vas za svjedoke da sam cijelu karavanu i sve ono što je na njoj, od pšenice, brašna, ulja, masla, odjeće i drugoga, poklonio siromasima Medini. Ona je sadaka za siromašne muslimane. Navešću još jedan primjer. Omer ibn Abdul Aziz radijallahu anhu je također jednom obaviješten da je jedan od njegovih sinova kupio prsten i ukrasio ga dragim kamenom koji je koštao 1000 srebrnih dirhema. Napisao mu je i poslao pismo u kojem mu je rekao: obaviješten sam da si kupio dragi kamen za svoj prsten u vrijednosti od 1000 srebrnih dirhema. Nego ti to odmah prodaj i tim novcem nahrani 1000 gladnih i siromašnih.
Zatim kupi sebi željezni prsten i na njemu iskleši. Smilovao se Allah onome koji zna koliko ja uistinu vrijedim. Molim uzvišnog Allaha Đelešanohu da mi budemo od onih koji će evo ovome Mubarek Ramazanu, u ovim Mubarek danima, iskreno ime Allaha Đelešanu udjeljivati od svoga imetka onima kojima je to zaista potrebno. Molim gospodara da ojača naš iman, da nas učvrsti na putu istini, da nam olakša, da nam naše grijehe oprosti i na budućem svijetu, inša Allah ta'ala, nagradi džennetom. Amin, ja Rabbel Alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.